Dragi gledatelji, dobrodošli u novu emisiju Psihozona, kojoj je tema nešto drugačija od ostalih. Naime, u današnjoj emisiji posvetit ćemo se tematici psihološkog razvoja djece, uglavnom predškolske i ranije školske dobi. Ova tema dolazi kao odgovor na kampanju humanitarnog karaktera naziva hashtag reci mi kako si roditelji za djecu. Kažem odgovor na kampanju zato što je jedan od ciljeva kampanje osvještavanje važnosti o mentalnom zdravlju djece uz naravno primarni cilj koji se odnosi na prikupljanje novčanih sredstava koja su usmjerena udruzi za djecu i mlade bez odgovarajuće roditeljske skrbi Nova budućnost. Način na koji se prikupljaju donacije je putem prodaje dječjih zaštitnih maskica za lice, čime dolazimo i do trećeg cilja kampanje, a to je očuvanje zdravlja djece i njihovih bližnjih. Mnoge je zatekla aktualna situacija koja se odnosi na koronavirus, a pri tome ne smijemo zaboraviti na naše najmlađe. Nikome nije osobito drago nositi maskice, no kad je već uputa da ih se mora nositi, u kampanji su osmišljene maskice koje su višestruko korisne. Vizualno su privlačne djeci, s posebno osmišljenim zanimljivim likovima i scenama na maskicama, koje ujedno služe i kao pomoćni alat roditeljima da komuniciraju sa svojom djecom o emocijama. Na maskicama je oslikano 6 osnovnih emocija koje su prikazane kroz 6 glavnih likova, protagonista i nositelja kampanje, likova Filsa. Tako imamo sreću, Sani. Tugu, Blue. Ljutnju, Medli. Iznenađenje, Astoni. Gađenje, Dido. I strah, Firko. Sad kad ste upoznati s kampanjom, možemo započeti s edukacijom o psihološkom razvoju najmlađih. S nama je danas moja draga prijateljica, kolegica i suradnica Patricija Haček-Zuber. Patricija, dobrodošla. Bok Monika, pozdrav svim gledateljima i hvala ti što si me pozvala u emisiju. Hvala tebi što si došla i možeš li nam se ukratko predstaviti? Ja sam Patricija Haček-Zuber, magistra sam psihologije i radim u dječjem vrtiću Bambi u Varaždinskoj županiji kao predškolski psiholog. U redu. Koliko znam, ti si trenutno u edukaciji, jel, za darovite? Sam dobro pohvatala. Da, završavam edukaciju za voditelja programa za darovitu djecu predškolske dobi. Odlično. Da, u to redu. Je evo, pri kraju. Super. Pa evo za početak da kažemo našim gledateljima zašto je uopće važno razgovarati o psihološkom razvoju djece? Mislim da je vrlo važno razgovarati o psihološkom razvoju djece jer imam dojam da je nekako se uvijek fokusiramo na te neki fizički razvoj djece. Pogotovo još kad je beba mala, da li spava, da li jede, kad je progovorila, prohodala i slično, a nekako uvijek taj psihički razvoj ostane po strani. Pogotovo je u današnje doba, kad u zadnju godinu dana kad nas je pogodio koronavirus, se isto fokusiramo dosta na to nekako fizičko zdravlje, a ovaj mentalno zdravlje ostaje po strani. Pa mislim da je važno razgovarati o psihičkom razvoju djeteta kako bismo u budućnosti, ajmo reći, pripremili pojedince u koje će izrasti u ljude koji brinu o svom mentalnom zdravlju, ne samo o fizičkom. A možeš li nam objasniti kako je i koliko zapravo emocionalni razvoj povezan sa psihičkim razvojem? Pa ja bih rekla da je značajno povezan. Odnosno, nekako mislim da ih ne možemo uopće razdvojiti.
Zato jer sve što radimo, na koji način utječemo na nekakvo emocionalno stanje pojedinca, na njegove reakcije, na tu emocionalnu inteligenciju, to u biti sve i određuje kako će se osoba kasnije ponašati, kako će funkcionirati, koliko će biti, ajmo reći, emocionalno stabilna i psihički zdrava. Tako da mislim da je važno da se razumije da se to ne može odvojiti. Možda da nekim primjerom malo oslikam. Odlično. Naprimjer, zamislimo da dijete koje odrasta u obitelji je okruženo roditeljima koji često burno reagiraju, možda uslijed nekih frustracija viču na dijete, skloni su nekakvim, ajmo reći, više kaznama ako dijete ispoljava nekakvo neprimjereno ponašanje. I što onda u biti dijete uči po svom modelu iz kuće? Da je to u redu se tako ponašati, da je u redu da planemo možda da se izderemo, a onda to dijete naravno preslikava kasnije u svom životu i kako onda može to dijete biti kasnije i roditelj. Uh-huh, uh-huh. Sad kad smo već došli do roditelja, ajmo vidjeti kakvu ulogu roditelji imaju u emocionalnom, a i na kraju krajeva u psihološkom razvoju djeteta. Pa nekako mi je uvijek zanimljivo kako dijete promatramo za sebe. U smislu, gdje je tu roditelj? Bez roditelja to nažalost ne ide. Roditelj je taj prvi koji ima kontakt sa djetetom, s kojim dijete najviše provodi svog vremena i koji jako u biti utječe na razvoj samog djeteta. Roditelj tu često sve što rade, djeca u biti kopiraju. Znači, jako velik utjecaj imaju na samo dijete. I važno je da su roditelji toga svjesni. Znači, da educiraju sebe, da su uključeni u djetetov život, da razgovaraju o emocijama, dakle, da brinu o tom nekakvom i fizičkom i psihičkom o zdravlju djeteta. Uh-huh. Šta bi ti poručila roditeljima? Kako oni mogu aktivno i zdravo utjecati na psihički razvoj djeteta? Mislim da je važno da se nekako ne bojimo djetetovih emocija. Jer ih ne možemo ih, ajmo reći ove neke negativne emocije, ne možemo ih maknuti, ne možemo spriječiti dijete da se tako osjeća, ne možemo ga uvijek zaštiti da nema nekakvih negativnih emocija. I važno je da dopustimo djetetu da se tako osjeća, jer djetetov mozak nije još dovoljno zreo da bi se nosio sa izazovima iz okoline. Važno je da mu dopustimo da se osjeća tužno, da se osjeća ljuto, isfrustrirano, da je možda u strahu. I da mu jednostavno verbaliziramo, odnosno da mu imenujemo te emocije. Na taj način mu pomažemo i dajemo mu do znanja da je u redu da se tako osjeća. Često je onaj prije, ma što se bojiš, pa nije ti to ništa, joj pa nemoj sad biti ljut ili ljubomoran jer on nešto ima. To neće dovesti do toga da se dijete tako ne osjeća. Samo ćemo mu poručiti, ne smiješ se tako osjećati, a dijete će time naučiti, ok, ja se svejedno tako osjećam, ali to ne smijem iskazati. Znači, emocija neće nestati, ona će ostati u samom djetetu. Ali pitanje je kako će onda dalje to dijete se nositi s tom emocijom samo sa sobom. Tako da bi tu nekako bilo važno da djetetu kažemo od malena. Znači, dijete nije premalo da ako osjeća tugu, ako osjeća strah ili ljutnju, da mu kažemo vidim da si ljut, vidim da si tužen ili da se nečeg bojiš. U redu je, ja sam tu uz tebe. Dakle, podrška sam ti, pomoći ću ti da se izboriš sa svojim emocijama na ispravan način. Isto tako je važno da roditelji potiču empatiju kod djece. Mislim da je to dobar korak prema nekakvoj emocionalnoj inteligenciji kasnije. Dakle, da potičemo to neko suosjećanje. Kako se drugi sad osjeća? Kako bi se ti osjećao da je tebi to neko napravio? Mislim da je to isto važna stavka u razvoju. Ono što često roditelji zaboravljaju, mi smo im model. Dakle, sam roditelj kako se ponaša, kako se nosi sa svakodnevnim izazovima, frustracijama, sa svojom ljutnjom, tugom, strahom, srećom. Da, da, da. To je model djetetu. Kako dalje. Da. Da, i to je ono što se često događa, recimo da roditelji
rade jedno, a očekuju od djece da onda suprotno od toga rade i onda ne razumiju gdje je došlo do kratkog spoja. Pa mislim da je jako važno što si ovo istaknula, da zaista ako mi želimo da se dijete drugačije ponaša, mi smo prvi koji bi se trebali ponašati drugačije, da dijete na taj način zapravo i uči. Da. Nemoj vikat, a ja vičem na tebe. Da. Dobro, što se tiče mojih pitanja, to je to zato što imam ovdje pitanja od pravih roditelja ili oni koji će to tek postati. Tako da ta pitanja smo prikupili putem društvenih mreža i sad ću ti postaviti, ima ih evo 10, nadam se da si spremna za to. Ajmo prvo pitanje. Kako u ranoj dobi prepoznati odstupanja u kognitivnom razvoju? Ajmo, molim te, za početak objasni što je to kognitivni razvoj, samo da znaju gledatelji na šta se točno odnosi kognitivni razvoj. Mm-hmm. Dakle, odnosi se, najmo reći, nekakvo intelektualno funkcioniranje pojedinca. Dakle, kako se nosi sa svakodnevnim izazovima, znači koliko je mozak, ajmo reći, zreo, pa može neke stvari procesuirati na, ajmo reći, na tom nekom kognitivnom nivou. To je... Ajmo reći, teško pitanje za jednostavan odgovor. Zbog toga što razvoj obuhvaća puno stvari. Znači, ne možemo samo govoriti, eto, samo ćemo se usmjeriti na kognitivni razvoj i ima, ne znam, dvije stvari, ako to nešto nije u redu, znači da nešto ne funkcionira. Dakle, puno stvari se gleda kod cjelokupnog funkcioniranja djeteta. Nekako možemo izdvojiti da između, ajmo reći, prve i druge godine postoje neke stvari na koje možemo obratiti pažnju da možda nešto ne bi bilo u redu. Primjerice, gleda se u toj fazi života koliko, ne znam, dijete, kakav ritam ima, da li može uspostaviti neki ritam spavanja, hranjenja, kako se umiruje, da li je često plačljivo, na koji način samo sebe smiruje. Gleda se također i emocionalne reakcije djeteta, kako dijete odgovara na okolinu. Tu se uzima u obzir i fina motorika, gruba motorika djeteta. Uzima se kasnije, kad se dijete uključi u kolektiv, i sama socijalizacija i sve. Znači, to su sve elementi koji utječu i na kognitivni razvoj samog djeteta. Znači, nekako se često veže kognitivni razvoj samo sa nekom inteligencijom, vam reći, koji je neki IQ djeteta, ali jako je tu puno faktora koji utječu na sam taj IQ. Teško je gledati samo jedan segment, a izdvojiti sve ostalo. Tako je. Razumijem. Koja je najranija dob kad se mogu uočiti neke devijacije u ponašanju? Pa ajmo reći, nema tu odgovora u smislu sad da ću ja reći sa godinu dana i 3 mjeseca ćemo to vidjeti. Opet su ti svi faktori koje sam i navela neki indikatori. Mislim, što je dijete starije, kad bi već trebalo, ajmo reći, imati ne znam, neke kapacitete da se nosi sa nekim situacijama, lakše su uočljivije te neke devijacije. Ali isto tako kad... možda kasnije uočimo, možemo se vratiti kad recimo ispitujemo roditelje koji dođu na savjetovanje, što je bilo od samog rođenja, kakav je bio recimo i porod, pa onda opet ovaj dio od spavanja, od rutine, nekakvog ritma, opet se tu javlja i motorika koja je važna, dakle te neke i emocionalne reakcije kasnije. Opet je to sve obuhvatno, znači ne možemo reći eto sa točno, toliko ćemo odrediti kada se to može javiti. Da su to su sve neki znakovi koji mogu ukazivati ako se, ajmo reći, pravilno ne postupa se njima, odnosno sa djecom ne radi na tome, da može dovesti kasnije do nekakvih devijacija. Zapravo ono što je važno je da nekako otprilike barem znamo koji su razvojni miljokazi, dakle, da ih možemo pratiti. Da. Koji mogu biti prvi znakovi da nešto nije u redu? Sad se opet ponavlja malo pitanje. Nekako bih htjela naglasiti, ajmo recimo, uzmemo neki drugi primjer. Kad dijete recimo prohoda.
Otprilike to oko prve godine. Međutim, sasvim je, ajmo reći, normalno da dijete, neka djeca prohodaju sa 10 mjeseci, neka prohodaju sa godinu i pol. I to je još uvijek neki raspon gdje se to ne smatra nekakvom, ajmo reći, teškoćom ili slično. Znači, dosta je rastezljivo to. I mislim da nekako i stručnjaci su skloni tome da ne reagiraju na prvu. Jer ipak se daje djetetu prostora da se nešto razvije, da se nešto sa nekakvim savjetima pokušava djelovati, ajmo reći, na dijete, na njegovo ponašanje, na neke koje emocionalne reakcije i slično. Znači, ali opet se vraćam na ovaj dio koji sam ponovila. Dakle, to su sve neki svakodnevni događaji kako dijete funkcionira svakodnevno u različitim aspektima koji mogu ukazivati da nešto možda neće biti u redu. Ono što, ajmo reći, ako se radi o nekakvim težim poremećajima, može se jasno uočiti ako dijete, na primjer, nema kontakt očima, ako se ne odaziva na ime, ako riječi ne dolaze ovoga, ajmo reći, prve riječi oko prvog rođendana, zato je to opet raspon, kako se opet dijete umiruje, da li često doživljava nekakve frustracije, kako se nosi s njima. Dakle, to su opet sve neki znaci koji nas mogu upućuju. Dobro. Sljedeće pitanje je koliko dijete može biti pred ekranom? Da se mene osobno pita, jako, jako malo ili skoro ništa. Dobro. Ali nije niti struka nešto puno blaža oko tog pitanja. Ajmo sad reći neko prema istraživanjima. Ono, najdonja granica je nekih 18 do 24 mjeseca kad dijete zbilja ne bi trebalo uopće biti ispred ekrana. Zbog toga što jednostavno uopće dijete ne razumije što se događa, što gleda i ne može to na toj razini kao kasnije povezati i procesuirati. Ali tu dolazi do jedne zamke kad djeca bivaju ispred ekrana u toj dobi. Dosta često oni već mogu neke kratke fraze možda ponavljati i onda zna roditeljima biti zgodno, zna nešto na engleskom reći. Da. Što mu apsolutno sa 18 ili 24 mjeseca ništa ne znači. Da. Tako da je nekako preporuka do onda ne. Nakon toga postepeno uvoditi vrijeme ispred ekrana, ali ciljano, sa nekakvom svrhom. Znači, to može biti u smislu učenja možda nekih pjesmica, pa kroz neke pokrete. Dakle, to nikad ne bude ono pasivno gledanje nekog crtića, jer kad dijete pasivno gleda, biva hipnotizirano, brzo se izmjenjuju te slike na ekranu. Dijete, mislim, najčešće miruje, motorika ne radi, govorni aparat ne radi. Znači, dijete upija, ali ništa ne proizvodi. Da. Tako da je tu važno u biti osvijestiti što to točno ekran radi. Roditelji često znaju reći, ali moje dijete jako puno toga naučilo iz televizije. Slažem se, ima jako edukativnih i crtića i emisija i pjesmica i sličnih sadržaja koji mogu olakšati neke stvari i u učenju i pomoći u razvoju djeteta, ali roditelj treba biti svjestan da on mora paziti što dijete gleda i koliko dugo dijete gleda. Kasnije, znači nakon, ajmo reći, neke treće godine, se to može produljiti do nekih pola sata, do sat vremena i to je, ajmo reći, neka preporuka maksimalno dnevno, pa isto tako i kasnije, jer već prema istraživanjima kad su djeca 2 sata ispred ekrana, ima posljedice svoje, ima svoje posljedice, da. Budemo se toga dotaknuli. Da, htjela sam još samo se nadovezati na tebe kad si rekla da roditelji trebaju kontrolirati to da koliko točno je dijete i šta gleda. Mislim da je važno da istaknemo gledateljima da je bitno tu aktivna uključenost roditelja u to što dijete gleda i da komentira s njim to što dijete pogledalo. Jer da bi dijete uopće naučilo nešto iz toga, onda ono treba imati i neki komentar od roditelja. Nekak se roditelj bi trebalo povezati sa tim da bi dijete to moglo učiti. Znači, u redu je da dijete pogleda crtić. I sad ako, mislim, najčešće se to koristi da, eto, dijete nešto pogleda, da roditelj nešto stigne za to vrijeme napraviti.
Ali bez obzira, ok da to koristite na taj način, ali onda, ako je već dijete nešto gledalo, komentirati, pa što je, ne znam, Peppa Pig, što je Peppa radila, pa što je George radio, pa kako su oni riješili taj problem, pa što bi ti učinio. Mm-hmm. Znači da ipak dijete ima to neku svrhu, neki smisao i opet da radimo na tom nekakvom govoru, shvaćanju, pamćenju, mm-hmm, da to onda mm-hmm. ima tu svoju svrhu. Dobro, a možemo sad čuti za te posljedice da. koje si spominjala? Pa evo, znači rekla sam prvo ovaj dio da dijete prije neke, da reći, druge godine uopće ne razumije. To je neka dvodimenzionalna slika koja se brzo izmjenjuje, hipnotizira dijete, pasivno je dijete, dakle utječe i na razvoj i govora i na razvoj motorike ako je dijete jako dugo dnevno izloženo ekranu. Primjećuje se, to je opet zamka, vi nećete vidjeti znači taj utjecaj ekrana nakon tjedan dana, mjesec dana, vidjet ćete nakon možda godinu dana, par godina. I što se dešava? Dijete pred polazak u školu ima poteškoće sa pažnjom. Ne može se fokusirati možda na neke stvari. Pažnja je kraća, ima potrebu, ne znam, možda nemirno je dijete, stalno se kretati. Taj znači, dio je narušen. Televizija i na to može. Tako je, tako je. Utječe na pažnju. I velim, nekako taj sam sadržaj je važno što u biti dijete gleda. Ako dijete je izloženo nekakvom i nasilnom sadržaju, mislim, možda izgledaju crtići, lijepo su animirani, dječje izgledaju, ali je važno opet kako likovi se ponašaju u tom crtiću. Znači, dijete iz crtića može neke negativne stvari, stvari učiti. U redu. Ajmo onda na sljedeće pitanje. Kako reagirati na tantrume, a pritom te molim još da objasniš što su to tantrumi? Da, tantrumi su neizostavna riječ u roditeljstvu. Da, vjerujem da jesu svi čuli za to, ali u svaki slučaj. To je nekako ono, nemojmo to izgovarati. Pa nekako najkraće to su emocionalni ispadi djeteta u smislu nekakvih frustracija, gdje naravno dijete ne može, zbog toga što je malo i mozak nije dovoljno zreo, ne može kontrolirati svoje emocionalne reakcije iz više razloga. Pa tu dolazi, dakle, do burnih reakcija koje se onda ono, najčešće filmski izražavaju bacanjem po podu, pa ono, vidimo one scene u dućanu, pa dijete vrišti, pa se baca po podu i slično. To nas nekako prvo ovoga asocira kad kažemo tantrum. Dakle, to su intenzivne emocionalne reakcije djeteta. Kako reagirati? Pa u biti reći ću neku najlakšu stvar koja je za reći i jako super zvuči, ali u biti najteže učiniti roditelju u tom trenu, to je ostati smiren. Uh-huh. Roditelj da ostane tako smiren. Je. Roditelj da ostane smiren jer ne možemo djetetu reći smiri se pa će se ona umiriti jer to nije moguće. Važno je da roditelj ostane smiren, zato jedno tako može pomoći djetetu u toj situaciji. Dakle, sad roditelj mora kod sebe prepoznati da li mu treba da zažmiri, da li da diše, da li da broji do 10, da li da broji do 100. Koliko mu je potrebno, to roditelj kod sebe mora procijeniti, ali ako roditelj preuzima tu djetetovu frustraciju na sebe, imamo dvije isfrustrirane osobe koje će teško naći neki zajednički jezik i rješenje za tu situaciju. Tako da je važno da roditelj to sebi osvijesti, ok, vidim da dolazi do toga. Ako ne mogu spriječiti u smislu, kad se češće javljaju tantrumi, roditelj već može na neki način predvidjeti što će dovesti do neke frustracije kod djeteta, pa na neki način može preusmjeriti, preduhitriti da se do toga ne dođe. Ne? A kad je roditelj smiren, kad je roditelj shvaća ok, to je sad djetetova emocionalna reakcija, kad mu daje poruku, vidim da te to isfrustriralo, vidim da sad se teško boriš s tim svojim emocijama, ja sam tu, mm-hmm. uz tebe sam, lakše je i djetetu. Neka djeca u tom trenu vole zagrljaj, vole da ih se ljulja možda u tom trenu, pa se umire, neka ne podnose dodir. Mm-hmm. To je individualno kod djece, to isto treba prepoznati što vašem djetetu konkretno pomaže, ali nekako i sama ta poruka tu sam, uz tebe sam, zajedno ćemo to prebroditi, je vrlo važna i kasnije za razvoj djeteta. Jasno, odlično.
Idemo na sljedeće pitanje. Zapravo sljedeće pitanje je jako slično. Pa da li može odgovor prijašnji biti isti na ovo pitanje? Kako se nositi s ispadima bijesa djeteta? To je već valjda i malo, za malo kasnije ovoga. Bijes se javlja malo kasnije, ali tantrum i suviše te frustracije djetetove. Kako se nositi? Pa da, u principu opet to, znači ne preuzimati tu djetetovu emociju na sebe, to je važno. Dakle, da smo mi, ajmo reći, nekako neutralni, ali uvijek ta poruka tu sam, za tebe sam, pomoći ću ti. Međutim, kad se radi o većoj djeci, opet se vraćamo i na onaj primjer kako roditelj reagira. Aha. Kad, ajmo reći, ima neke ispade bijesa, dakle, da smo model kako se ponašati. Isto tako, ako dijete ima neprimjerene ispade bijesa. Dakle, opet moram reći, u redu je da se osjećaš tako, ali ajmo vidjeti na koji način možeš taj svoj bijes iskazati na van, u smislu kako se ponašati kad si bijesan. Dakle, što si ti možeš kod sebe, kako si možeš pomoći da na primjeren način taj svoj bijes izbaciš van. Dakle, da to nije udaranje drugog, čupanje, da to nije trganje stvari i slično, nego da nađe način na koji može izraziti tu svoju emociju, da. A da je to društveno prihvatljivo. Da, znači da ne šteti drugima, a niti sebi. Tako je, da opet ne zatomljava bijes, jer će to kad tad u nekom obliku izaći da, van, da. Ali da se na primjeren način zanositi i izražavati tu svoju emociju. Sad sam se sjetila jednog primjera sa savjetovanja jedne djevojčice koja je dolazila radi ljutnje. I kad sam joj dala za primjer da može boksati jastuh, kao da izbaci taj bijes, njoj je to bilo tako zabavno. Da, djeca baš znaju lijepo prihvatiti tako neke prijedloge koje možda ne padnu na pamet, a zapravo je strašno jednostavno. Da, taj primjer jastuka. Neki znaju stisnuti jastuk ili nešto mekano, ali one recimo loptice ili nešto pa mogu stisnuti da izbace tu svoju ljutnju. Neki mogu udarati jastuk, mogu se trgati različiti papiri, može se nešto primjereno što ne šteti okolini razbacati da se izbaci ta emocija, a da je sigurna za dijete i za okolinu. Upravo to. Ajmo dalje. Kako igranje igrica utječe na razvoj djeteta? Da smo opet se dotakli na ekranu. Što, da, ekran je to. Pa opet, ovisi znači koje igrice i u kojoj mjeri. Da ne budem opet, da je sve loše, ima i nekih dobrih stvari. Ali ja nekako smatram da, bez obzira što ekran i nuda je pozitivne strane, i što pogotovo u zadnjih godinu dana smo, koliko smo se borili protiv ekrana, toliko smo ih sad morali prihvatiti zbog online nastave i nekakvog, ajmo reći, i u predškolskoj dobi, ne odlaska u vrtić, pa su ekrani tu bili neka zamjena i za zabavu i za učenje i slično. Ali svejedno mislim da li igranje igrica ili gledanje crtića i slično, djetetu u predškolskoj dobi igra, istraživanje puno bolje zamjenjuje taj ekran, dolazi do puno drugačijih spoznaja, puno drugačije se razvija nego kad koristi ekran. Što se tiče samih video igrica, dakle opet naglašavam svjesnost roditelja, koje video igrice se igraju i koliko dugo. Važno je da ako već dozvolite djetetu da ih igra, odigrajte ih vi. Pogledajte što se to točno traži u igricama. Dakle, da sami iskusite, ako su to neke one popularne pucačine, pa se tu nešto ubija, pa razno razna oružja, da li bi to stvarno dali djetetu? Da. To možda izgleda zabavno, ali ono što je štetno kod igrice općenito, da se sad nadovežem na taj dio, dijete kad krene igrati igricu, on klikne i igrica krene. Znači, to je odmah sve i sad. Znači, nema tu odgode potrebe, nema nikakve, ajmo reći, regulacije sebe da nešto pričeka. Dakle, klikne, igrica krene. S druge strane, dijete teško u predškolskoj dobi razlikuje tu neki virtualni svijet, nekakvu fikciju od stvarnosti. Dakle, ako dijete igra da je on nekakav junak koji, ajmo reći, nekakve zlikovce ubija, dobro.
dijete, kako da kažem, možda se super osjeća jer je to učinilo, prešao na drugi level i slično, ali ako mu se to ne sviđa, ok, idem ponovo odigrati taj level. Znači, to u realnom životu nema. Mislim, ako se neko ubije, ne možeš ti ponovo to vratiti. Da, djeca nemaju takvu mala sposobnost da uopće razumjeti taj koncept. Tako je, da, da to nije stvarno. Isto tako, kad se igraju te neke nasilne video igre, djeca postaju tolerantni na nasilje. Dakle, što su duže izložene tom sadržaju, ajmo reći sad ako primjerice u vrtiću, neko nekog gurne ili neko nekome nešto uzme, neko nekog udari, to je njima sasvim, ajmo reći, postaje normalno jer to svakodnevno možda i igraju. Da. I ono što, nažalost, ja vidim u svom poslu, točno se vidi djeca koja igraju nasilne video igre jer to jako preslikavaju svakodnevni život. Od pokreta, od tih nekih igra koje se oni igraju, nasilni su u smislu prema drugima, prema stvarima. Dakle, jako jasno preslikavaju ono što njihovi likovi u igrici rade na svakodnevni život. Da, tu bi se definitivno mogla složiti iz nekog iskustva rada s djecom koja su prekomjerno igrala video igrice. Da. Definitivno se vidi pojačani bijes, ljutnja, da, frustracija. Da. I nemogućnost samokontrole. Da, u biti, da, što da, želimo da, u biti od djeteta nekako za budućnost razviti. Da, pa da li bi se onda moglo reći, znači roditelji koji možda imaju problem kod djece, odnosno djeca koja imaju problem sa kontrolom ljutnje, da li bi se trebalo preporučiti da se maknu video igrice za početak? Pa općenito, i ne sad samo kod ljutnje, i kod tantruma, i kod, ajmo reći, nekakvih problema sa pažnjom i slično, uvijek se preporuča da se što više smanji ekran. Bilo to u igricama, bilo u provedeno vrijeme ispred crtića, pjesmice ili nečeg, uvijek se ide na tu preporuku. Djeca brzo postanu ovisna. I to je problem koji vidite tek kad im to maknete, kad im uskratite, da, da, koliko teško se reguliraju, koliko teško se zabave nečim drugim. Da. Tako da svakako to, i moja osobna preporuka, što manje ekrana, to bolje. Ima zbilja danas predivnih stvari koje djeca mogu raditi, a da nisu pred ekranom. Sad sam se sjetila, to sam već prije htjela na prošlom pitanju reći. Roditelji kaže, pa nismo mi puno pred ekranom. Mislim, nama je TV stalno upaljen, ali nismo, ne gledamo ga. To isto, da, mislim, to isto ovoga jasno, nije da, u redu. Da. Ugasite ga. Sad jedno pitanje ovak meni iz glave, nema ga ovdje, ali kad smo već došli do toga, kako onda zabaviti djecu? Pošto roditeljima često to bude, mislim, izgovor, razumijem, da, zaposleni ste, imate puno toga po kući što treba obaviti i to je najlakše. Da. A koje bi još možda bile opcije? Evo, i ti imaš dvoje djece, kako ih zabaviti? Da, pa to je nešto što se, ajmo reći, uči djecu. Evo, i ova korona nas je, ajmo reći, primorala da se zatvorimo u neka četiri zida u nekom periodu, smo više svi bili zajedno. To je jednostavno način na koji djeci dopustite dosadu, ne preuzimate frustraciju njihovu za vrijeme dosade na sebe. Moj savjet uvijek je što manje igračaka, to bolje, jer kad dijete ima cijelu paletu igračaka, ne zna čime bi se igralo, kako bi se igralo. Dopustiti dijete tu dosadu, znaće dijete kako se izboriti sa svojom dosadom kad mu dopustimo. Biće kreativno i smislit će razno razne načine iz ničega. Doslovno iz ničega. Ali je to nešto što ne ide ono, u jednom danu i pogotovo ako je dijete prije bilo ispred ekrana dosta. Da, to onda ide puno teže. Ali vjerovat u svoju djecu. Znači, što manje igračaka, igračke koje su, ajmo reći, ne nešto konkretno, nego nešto što dijete može modelirati, s time može nešto stvarati, kreirati, puno lakše će se dijete s time zaigrati i smisliti nešto novo. Pa da, ali tako onda zapravo i zdravo utječe na razvoj. Tako je. Dobro. Kako što bolje osamostaliti dijete? Da, tu isto mislim da roditelji dosta često padaju u zamku, u dvije zamke. On je još jako mali, to je prva zamka, a druga zamka, pa lakše je da sad ja to napravim. Aha, da. Manje će biti nereda, žurim brže, se. Da. I to isto sve razumijemo.
to prirodno nekako izlazi iz nas. Ali ono što je nekako savjet da se dijete osamostali, da pustimo ga da radi stvari samo. Znači, uključite dijete u kućanske poslove. Nije dijete premalo. Mislim, naravno da neće dijete od godinu dana pospremati tanjure, jer će vrlo vjerojatno tanjur pasti, ali sa 3 godine može. Znači, može dijete sa godinu dana nešto plastično nositi, pravit se da vam pomaže u nekim kućanskim poslom. Pobrisati nakon jela, servirati možda u bruse, ako već neće tanjure i slično. Isto tako, pustiti dijete da samo jede. Da ga ne hranite. Isto tako da se dijete samo oblači, svlači, obuva i zuva. To su isto stvari koje mi onak smo skloni napraviti, da. Ali djeca to vole sama raditi, osjećaju se važni, veliki. Ali kad to mi dugo radimo, onda naravno da je jednostavnije, eto sad mama obujme i to već onda postane i navika. Isto tako kad dijete, znači ima neke zadaće, neke poslove u kući. Znači, ti pospremaš svoje igračke, pospremaš svoj krevet. Ako imate kućnog ljubimca, idealno. Ti ga hraniš, brineš se oko njega, ako je, vodiš u šetnju, ako je to neki mali kućni ljubimac i slično. Dakle, što više obaveza, odgovornosti, time dijete učimo da postane samostalno i da je sposobno to sve samo i napraviti. Da. Upravo to je bitno, da se djetetu usadi taj segment da je sposobno. Da. I došli smo konačno do zadnjeg pitanja. Kako pripremiti dijete za polazak u vrtić? Da, to je moja, eto, domena, to je prvi neki korak koji radim s roditeljima kod upisa djece u vrtić. To je nekako razdoblje, novo razdoblje u životu i djeteta i roditelja. Možda roditelji to zamišljaju, a super, dijete se tamo samo igra, odlično, ja ću ga dovesti, dijete će se igrati kad sam ja na poslu nije to baš tako. Prvi period se zove adaptacija djeteta, dakle da uopće istražuje okolinu, da stekne neku sigurnost u vrtiću, odgojitelje, u sam prostor, u drugu djecu. Najbolje pripremiti dijete prije nego, znači kad se odlučite da ćete upisati dijete u vrtić, da razgovarate na pozitivan način sa djetetom u vrtiću, u smislu tamo ćeš steći novo društvo, prijatelje, imati nekih novih igračaka koje mi doma nemamo, radit ćete drugačije aktivnosti koje mi možda doma ne radimo. Isto tako da prošećete sa djetetom nekoliko puta oko vrtića pa da mu pokažete, pa još ako vrtić ima dvorište, pa kad su klinci na dvorištu pa da ih vidi kako se igraju, da ga zainteresirate na taj način. Isto je važno kad dijete i krene u vrtić, što kraći rastanci. Dakle, da tu ne bude puno grljenja, plakanja i svega. Dakle, pusa, volim te papa, imajte povjerenja dakle, u odgojitelje koji rade. Tamo prepustite njima, školovani su za taj posao. A vi veli možete pridonijeti kao roditelji tome da ste pozitivni i da ne plačete ispred djeteta kad ga vodite u vrtić. Isto kako i dijete prolazi adaptaciju, prolazi i roditelj. I normalni su apsolutno svi osjećaj, jer se i roditelj prvi puta odvaja od djeteta. Nije možda siguran kako će to biti, ali ako dijete osjeti vaš strah, vaše nepovjerenje, dijete to sebi ne može u glavi protumačiti zašto je to tako. I onda vidi vas da plačete i da ostavljate dijete. Znači, ok, ostavljaš me tu, a ti nisi sigurna, mama, u to. Ti ne vjeruješ tu, kako da ja sad budem? Dakle, ne može to dijete sebi objasniti. Znači, nekako pozitivno, uvijek komunicirati s odgojiteljima, sa stručnim timom u vrtiću, koji su jako velika podrška roditeljima. Ne se ustručavati, tražiti pomoć općenito. Tako da, što se tiče adaptacije ili bilo čega u razvoju djeteta. Odlično. Odgovorila si opširno na sva pitanja. Hvala ti puno na tome. Hvala ti što si bila moj gost. Hvala tebi, Monika. U današnje vrijeme najvažnije je da budemo prisutni roditelji. Što to znači? Da uživamo s djecom, odgajamo ih prema vlastitim vrijednostima koje obitelj živi, i u redu je povremeno dopustiti djeci dosadu i ne truditi se apsolutno u svakom trenutku ih animirati. Uživajte u trenutku sada, bez prekomjernog razmišljanja
što sve moramo napraviti i što će biti sutra. Ukoliko ste primijetili da ponekad učinite radnje koje možda nisu odgojno primjerene, dobro je da objasnite djetetu što smatrate da ste učinili pogrešno i kako ćete to ispraviti. I na taj način učite djecu važnim vrijednostima. Slušajte savjete stručnjaka, a kad vam nije nešto jasno, javite se svom liječniku, pedijatru ili najbližem psihologu. Podsjećam, možete kupiti dječje zaštitne maskice za lice i na taj način sudjelovati u kampanji humanitarnog karaktera hashtag reci mi kako si roditelji za djecu. Maskica košta 35 kuna, od čega se 50% usmjerava u donacije Udruzi za djecu i mlade bez odgovarajuće roditeljske skrbi Nova budućnost. Brinite o sebi i svojoj obitelji, no isto tako možete pokazati veliko srce brinući i o onima koji nažalost nemaju tu sreću da budu sa svojim obiteljima. Hvala što ste bili s nama u još jednoj epizodi emisije Psihozona i vidimo se za 2 tjedna. Lijep pozdrav!